da sam sada ja na redu. Sjeverac me upravo prenuo iz sna. Odjenut ću svoj ledeni plašt i krenuti na put. Sve ću zabijeliti, zabijeliti. Ući ću tiho u sela i gradove. Ušutjet ću potoke, okovati planine, uspavati vjeverice. Nemoj biti tužna, drago. Napušteni. Ti si dobra vila. Nisam ja dobra vila. Ja sam pahuljica. A kako si se odjednom tu stvorila? Bala sam s oblaka. A jesi li se povrijedila? Padaj maleno moje, uskoro sama k tebi će. Thank you.
mačve vina, a blagoslova svetoga najviše. Narodina.